Dobro stisnite srce jer danas pričamo o nečemu što će vas ostaviti bez daha. Transfer je pred vratima i ova vijest će dirnuti srce svakog navijača koji diše strast prema Hajduku. Prije nego otkrijemo ovu tajnu bogova nogometa, ne zaboravite ostaviti like, pretplatiti se na kanal i uključiti zvonče kako ne biste propustili ništa iz nogometnog svijeta. Ova novost je jedna od onih koje ne smijete propustiti. Evo nas sada zajedno, pratite li priču o našem ratniku Ivanu Perišiću. Tip se oporavlja od ozljede križnih ligamenata desnog koljena. Operacija je obavljena u Innsbrucku, a rehabilitacija ide punom parom. Hajdukovci ne gube nadu da će ga opet vidjeti na terenu, u bijelom dresu, kako piše Povijest na Poljudu. Ali, polako, priča nije gotova. Perišić ima ugovor s Tottenhamom do lipnja, i ti likovi izdvajaju više od 200.000 eura tjedno. Pravi pljusak novca, ha? Samo što Tottenham ima problem na lijevom krilu zbog Ivaneove ozljede. A znate kako je s nogometom, zar ne? Zimski prijelazni rok je pred vratima, a pritisak raste. No, čekajte, pogodite koga je trener Ange Postecoglou pronašao u Saudijskoj Arabiji. Nitko drugi nego Portugalac Jota, onaj isti kojeg je Postecoglou trenirao u Celticu. Lik je otišao u Al Ittihad, ali stvari ne idu baš glatko. Odigrao je samo 5 utakmica i frustriran je više nego ja kad moj tim izgubi u zadnjoj minuti. A znate da sam već puno toga vidio. Sada, obratite pažnju na mogući preokret. Jota bi mogao ponovno zaigrati za Tottenham. Ako se to dogodi, lijevo krilo Spursa bit će popunjeno kao stadion na kraju prvenstva. A kakav je utjecaj toga na nas, navijače Hajduka? Eh? Samo polako, stisnite tu uzbuđenost. Čelnici Tottenhema, usred kašnjenje, mogli bi olakšati pregovore s Perišićem. Zamislite samo, naš ratnik se vraća u Split, negdje u ožujku ili travnju, pomaže u borbi za naslov prvaka. Oh, i ne zaboravite, stiže europsko prvenstvo u Njemačkoj, a Perišić može biti taj koji će nam pripremiti teren da zablistamo i tamo. Epa, što kažete na ovaj preokret? Ostavite svoje mišljenje u komentarima i podijelite ovaj video s ekipom Hajduka. Veliki pozdrav, strastveni navijači, i vidimo se u sljedećem videu s još vrućih vijesti iz našeg voljenog nogometa. Ćao!